Ako mi padnemo, oni će ići do Berlinskog zida, tvrdi ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski u razgovoru s novinarom i dopisnikom Bild-Zeitung u Kijevu i na konferenciji za tisak, što je prenio cijeli svijet. Znači, ukrajinski predsjednik tvrdi da će Rusi ići sve do Berlina, da neće stati na Ukrajini. I bez obzira što je on kao glumac prije nastupao u ženskoj odjeći, kao i naš popularni i dragi pjevač Miroslav Škoro, s tim da za razliku od njega je Zelenski nastupao i u visokim štiklama od 12 cm i nastupao je gol, je svirao glasove, jer znate ono, blasfemija Sodoma i Gomora, a on je inače eksponent globalista u Ukrajini. Ne? Evo, poštovani gledatelji, dobrodošli na Fakat podcast. Ja sam profesor Goran Jurišić iz Zagreba i ovom prilikom radimo update ukrajinske krize i rata u Ukrajini. Sve što HDZ radi posljednjih 30 desetljeća krivo i u Hrvatskoj sve što se radi ide po zlu i samo po zlu, znate. I to ne može dobro završiti. Vrč će se razbiti o bunar. Lajkajte i dijelite ovaj video i hvala vam na gledanju i slobodno komentirajte. Vaši komentari su uvijek dobro došli. Vaše mišljenje, znate. I pretplatite se na kanal da barem djelomično saznate istinu. Znate. I pogledamo sad situaciju. Amerika, znate, se na početku ruske invazije potpuno povukla iz Ukrajine. Specijalne jedinice američke vojske su preko noći gotovo pobjegle iz Kijeva, znate. Svi američki vojni instruktori su napustili zemlju i američko veleposlanstvo je prešlo odmah u Poljsku, znate. I nema više ni jedne pošiljke oružja iz Washingtona da bi stizala u Kijev ili u Poljsku, pa se pretovaraju na kamione i ide cestom do Kijeva ili gdje je već ukrajinska vlada to oružje dijeli. A i ovog trenutka SAD kupuju ruski plin i rusku naftu i kupovat će to i kad Ukrajina bude pala i nakon rata u Ukrajini i cijelo vrijeme i nikada neće raskinuti gospodarske veze sa Rusijom, dok je zahtijevala od Njemačke da raskine sve političke i gospodarske veze s Rusijom, simbolizirane sa sjevernim tokom 2, znate, sa tim njemačko-ruskim privatnim plinovodom koji vodi iz Rusije kroz Baltičko more do Njemačke. Znači, niti Ukrajina, niti Poljska taj naftovod ne kontroliraju i plinovode. Znači, Njemačka je praktički gurnula, Amerika je gurnula Njemačku u sukob s Rusijom. Čelnik misaone tvrtke Stratfor inkluziv je na konferenciji za tisak u Chicagu nakon Majdana 2014. izjavio, dakle George Friedman, da je glavni cilj angloameričke strateške vanjske politike spriječiti povezivanje Rusije s Njemačkom, sprečavanje izvoza njemačke tehnologije u Rusiju i izvoz ruskih resursa za njemačku industriju. Jer su samo Njemačka i Rusija povezane, jedina prijetnja Sjedinjenim Američkim Državama i Velikoj Britaniji i globalistima koji stoje iza obje zemlje, iza te duboke države u Londonu i Washingtonu, ili močvare korumpirane, ne, kako ju je Trump zvao. Ne. I zanimljivo, Trump je dao izjavu da je Putin mudar i lukav političar, a da su zapadni čelnici glupi, znate. I on to nije izjavio zato što mu se vrijeđa druge, nego je on rekao istinu, jer su oni toliko glupi da nisu shvatili da naoružavanjem ukrajinske vlade, dok je ona u ratu sa Ruskom federacijom, znate, u nametnutom ratu, ali u ratu ne,
To znači da se vi izravno miješate u ratni sukob na strani Ukrajine protiv Rusije. I Vladimir Putin je to tako i shvatio, znate. Zato je Zelenski i dao tu izjavu. On je rekao novinaru Bild Zeitunga da je on u strahu, znate, za svoj život. Ne? Ali ako Ukrajina padne, da će na red doći i Poljska, i da će na red doći i Njemačka, i da će ruska vojska doći sve do Berlina, znate, gdje je nekoć bila crvena armija, znači na toj granici nekadašnjeg Berlinskog zida. Kad je krenula ruska invazija, znate, Putin je poručio cijelom svijetu da tko se bude miješao u njegove poslove sad u Ukrajini, da će to zapamtit kao što nikada u svojoj povijesti nije zapamtio i da će biti vojni odgovor na takvo jedno onda ponašanje. Ne? Tako da se sad trese Berlin, trese se Varšava, Prag i trese se Zagreb. Znači. Jer je i premijer Plenković poslao oružje u Ukrajinu, ukrajinskoj vladi, i pohvalio se da je naoružao 4 borbene brigade sa hrvatskim strojnicama i streljivom. Znači. Pametnom dosta, znate. I on je uveo Hrvatsku u rat protiv Rusije, znate. I mi sad očekujemo rusku vojnu odmazdu. S potpunim pravom, znate, ono. Jedno je pomagat, znate, ukrajinski narod i ukrajinske izbjeglice. Ja sam za to da primimo ukrajinske izbjeglice u Hrvatskoj, ne. I te žene sa djecom, obitelji, dobro su došle u Hrvatsku, znate. Ali ne se miješati u ratni sukob. A premijer Plenković upravo to napravio. I to radi kancelar Olaf Scholz na veliko. I to vodi do gubitka života ruskih vojnika, znate. I Putin je ljut sada. I on drži da mu je upravni konstrukt Savezna Republika Njemačka DOO, a to je upravni konstrukt koji upravlja sa poraženim Trećim Rajhom u ime saveznika, jer Treći Rajh kao država od strane saveznika nikada nije ukinut. Već su njemačke oružane snage potpisale kapitulaciju 8. svibnja 1945. A zauzvrat su saveznici sa njemačkom stranom potpisali prekid vatre. I Putin smatra da je Olaf Scholz prekinuo taj prekid vatre, da ga je grubo prekinuo i da je ušao u rat na strani ove ukrajinske vlade u Kijevu protiv Rusije. A njegov je cilj srušiti ovu vladu, jer je ta vlada eksponent globalista i zapada. I on po međunarodnom pravu uspostavlja sada pravni poredak u Ukrajini, koji je na Majdanu u tom puču i državnom udaru potaknut od američke središnje tajne službe Central Intelligence Agency srušen. Ukrajina je tada izgubila suverenitet jer je ukrajinski predsjednik koji je bio demokratski izabran na predsjedničkim izborima najuren od pučista i skoro su ga i linčovali da ga Putinovi specijalci nisu spasili. Ode mu glava, znate ovako. Ali on je demokratski izabran, njega je izabrao ukrajinski narod i on je po ukrajinskom ustavu reprezentirao suverenitet ukrajinske države i ukrajinskog naroda. I sada želi Viktora Janukovića vratiti natrag. Evo, pročitao sam vijest da se on već nalazi na bjelorusko-ukrajinskoj granici, a ruske postrojbe su na ulazu u Kijevu, znači možemo taj režim change očekivati u najskorije vrijeme. Ne? Jer tada je Ukrajina izgubila suverenitet, razumijete? I tu je Putin u pravu kad kaže da je Ukrajina kolonija. Ne? Jer su te novi vlastodržci kao eksponenti globalista tu zemlju upropastili, tu lijepu veliku zemlju, znate. Upropastili svoje poljoprivredne površine sa genetički modificiranim organizmima. Kako će se sutra, danas sutra Europa hraniti, a Ukrajina može hraniti cijelu Europu, pa sve te površine su sad zagađene za sljedećih pola stoljeća.
Je li neko o tome uopće razmišljao? Ne? A vojno-biološki laboratori zapada po Ukrajini, odnosno ti globalisti, znači. Pa trgovina s djecom, prostitucija, svašta je tamo bilo, znate, u Ukrajini. To će sad sve nestati. Putin će lustraciju provesti i izvršit će demilitarizaciju Ukrajine i ona više neće, dakle, niti u primisli pristupiti NATO savez. A vidite lukavog Bidena, Amerika je proglasila neutralnost i NATO je proglasio neutralnost.